čega je cijela ta zbrka trebala dogoditi? Mi smo prisegnuli na hrvatski ustav, a ne na briselsku karijeru Andreja Plenkovića i ne želimo sudjelovati u gaženju po hrvatskom ustavu. Dakle, dogodilo se to da su Plenković, Grlić, Radman nalupetali, naobećavali neovlašteno u Briselu i ušli u nešto za što su se trebali konsultirati i sa predsjednikom Republike po ustavu, zašto ne bi bilo loše da se sastavili vijeće za nacionalnu sigurnost. Dakle, nakon što su se našli sada u toj situaciji gdje su istrčali i obećali nešto ponovno neovlašteno, sada bi zaobilazili hrvatski ustav. Ustav je vrlo jasan. Uguglajte hrvatski ustav, pogledajte članak 7, jasno ćete vidjeti da stavci 3, 4 i 5 na koje se odnosi ova mogućnost dvotrećinskog glasovanja u Saboru ako predsjednik nešto odbije, ne govore o obuci stranih vojnika, nego to govori sljedeći stavak u odnosu na koji se Hrvatski sabor uopće ne spominje. Dakle, ovo nikakve veze nema sa Saborom, niti treba dolaziti u Sabor, niti želimo sudjelovati u toj Plenkovićevoj farsi sada u kojoj se pokušava izvući onoga iz nečega u što se sam zapetio. Hoćete ipak raspravljati ništa sutra ili... Smatram da je najbolje ne nazočiti na nečemu što pravno, formalno i potpuno neutemeljeno i u smislu Ustava, to što će se sutra tu događati za nas ne postoji. Onda nećete li doći na raspravu? Na tu raspravu nećemo doći. I glasat ćete protiv 15. Na, pitanje sada da li bi bilo kakvim glasovanjem davali legitimitet o nečemu za što Sabor po Ustavu ne treba uopće glasati, niti biti konzultiran. Onda neće biti ni u Saboru na raspravu ili na glasovanju? Vidjet ćemo za glasovanje, ali ponovit ću još jednom, vrlo vjerojatno nećemo ni glasovati jer time dajemo legitimitet, dakle, kao opravdanoj saborskoj točki, nešto što je protuustavno. Hvala. Hvala.